Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Korak s prirodom. Usred smo najtoplijeg doba godine, podnosimo vrlo visoke temperature, a i vrlo visoke razine ultraljubičastog zračenja. Ti uvjeti nametnuli su nam sami po sebi temu ove emisije. Govorit ćemo o zaštitnom omotaču oko naše zemlje, ozonu, odnosno ozonskom omotaču. Često slušamo kako čovjek, navodno, sistematski uništava ozonski omotač još od prvog parnog stroja. Kako odnos ljudi prema prirodi i način života može imati sve veći negativan utjecaj na zaštitu ozonskog omotača, pitamo našu današnju gošću. I drago mi je zbog vas i sebe što u emisiji možemo pozdraviti osječku uglednu profesoricu, gospođu Mirnu Habudostanić. Dobro nam došli, profesorice. Dobar, hvala na pozivu. Vi ste s našeg prehrambeno-tehnološkog fakulteta, gdje studentima između ostaloga predajete i ekologiju. Evo. Tako je, da. Nositelj sam dva kolegija, to je tehnologija vode i obrada otpadnih voda i ekologija, kako ste napomenuli. Da, u tom kontekstu odlična sugovornica za našu današnju temu. Jesmo li svjesni zapravo važnosti ozonskog omotača? Rekli bismo da nismo, jer od 100 ljudi, kad biste ih pitali za ulogu ozonskog omotača, ne znam koliko bi ih znalo odgovoriti točno. Pa gledajte, o ozonskom omotaču najviše se priča ovih dana, naravno ovih mjeseci, ljetnih mjeseci, kada nas sa TV-a i drugih medija kontinuirano upozoravaju da je dobro izbjegavati određeno vrijeme izlaganja suncu. Tada se između ostalim spominju ozonske rupe, odnosno problem stanjenog omotača ozona, koji za posljedicu ima različitu pojavu i sve učestaliju pojavu karcinoma kože. To je jedna od problematike. Da. Do koje će doći. Predstavite nam malo gospodina ozonskog omotača, na kojim se visinama nalazi taj dio zemljene atmosfere i zapravo kako vi stručnjaci to gradirate. Pa što se tiče ozonskog omotača o kojeg ste vi spomenuli, znači to je takozvani dobar ozon. On se nalazi u stratosferi i negdje je raspoređen u različitim koncentracijama na visinama od 15 do 50 km. To je ozonski omotač, odnosno to je sloj ozona koji štiti život na zemlji, dok sve češćim zagađenjem, pogotovo gradskih urbanih sredina, ozon se počeo pojavljivati u nižim slojevima atmosfere, u ovoj najnižim troposferi gdje mi živimo, gdje on zapravo ima jedno štetno djelovanje. Znači, možemo reći da dvojako djeluje. Naravno da djelovanjem našeg civilizacijskog društva je taj negativan utjecaj ozona sada sve češći. Međutim, ono što ste napomenuli, što ste htjeli da istaknemo, to je taj dobar ozon koji nastaje milijunima godina u stratosferi, kako sam spomenula, i preuzima ulogu upijanja UV zraka koje prema planeti odašilje sunce. I na taj način zapravo je omogućio uvjete za život. Da bismo se stekli još predodžbu važnosti ozonskog omotača, što bi bilo da ga nema? Da ga nema, sve sunčeve UV zrake, znači koji ima tri vrste, to su UVA, UVB i UVC zrake, bi doprele do površine našeg planeta i s tim bi onemogućile svaki život na planeti. Posebno štetne su UVC zrake koje uopće ne prodiru do nižih slojeva atmosfere, one su smrtonosne. Dok UVA i UVB zrake sa dubljim prodiranjem, odnosno jačim prodiranjem, imaju štetna djelovanja, one ne prodiru u potpunosti. One su zaustavljene na način da sudjeluju u reakcijama upravo stvaranja i razgradnje ozona. Na taj način ozonski omotač štiti život na zemlji. Tako važan element života na zemlji bi trebali onda u skladu s tim i čuvati, ali se to baš ne događa. Čovječanstvo i razvoj koji je evo zadnjih možda stoljeće ili dva takav kakav je, dovelo je do promjena i na ozonskom omotaču. Što su najčešći ili što najviše ugrožava omotač? Pa što se tiče problematike ozonskog omotača, znači ono što sam već napomenula, on se kontinuirano stvara i razgrađuje. Međutim, čovjek je svojim djelovanjem, naročito korištenjem kemikalija u rashladnim uređajima, spomenuli ste od parnog stroja, ja bih rekla od nekako sredine prošlog stoljeća kada smo počeli uživati u blagodatima rashladnih uređaja, različitih hladnjaka, pa klimatizacijskih
medicinskih uređaja, tu je počela ekspanzija primjene takozvanih CFC plinova, to su zapravo freoni, koji u svojoj molekuli sadrže klor. Znači, to su bili jako pogodni plinovi, evo, na primjer, može se ih pronaći u dezodoransima, moglo ih se pronaći. Ono što sam već rekla, znači, služuje kao potisni plin u, recimo, aparatima za gašenje i tako dalje. I negdje krajem 80. godina prošlog stoljeća se zabilježilo da je koncentracija ozona na nekim dijelovima planeta, prije svega govorimo o južnom polu, je izuzetno niska. I tada su počela istraživanja što je zapravo uzrok toj smanjenoj koncentraciji i došlo se do zaključka da ti spojevi koje sam vam spomenula imaju kraticu CFC, zapravo to su klorofluorougljikovodici, dolaskom u atmosferu te više slojeve atmosfere, oni su za čovjeka neopasni, ali dolaskom u te više slojeve atmosfere se razgrađuju pod djelovanjem istih ovih zraka koje smo spomenili UV, znači i pod, na određenoj valnoj duljini dolazi do njihove razgradnje i oslobađa se atom klora koji je izuzetno reaktivan i koji onda ulazi u reakciju sa molekulom ozona. Vi ste me i rekli, zamolili da predstavim ozon, možda ono što sam propustila reći, znači ozon je alotropska modifikacija, mi kemičari to tako, odnosno tehnolozi nazivamo, znači to je zapravo jedno, rekli bih, nije prirodno stanje molekule kisika, znači kisik ćete u prirodi u stabilnom stanju naći da je sadržan od dva atoma kisika, znači molekula kisika, a ozon je molekula koja ima tri atoma. Znači on je zapravo nestabilan i potrebna je i puno veća energija da nastane, ali onda i on zbog te svoje nestabilnosti puno lakše ulazi u reakcije. Srećom i ovdje sjedimo u prostoru koji je rashlađen klima uređajem. Spomenuli ste klorofluorougljike. Ovaj uređaj koji ovdje radi, a i svi drugi na tržištu danas ne sadržavaju više taj. Da, evo, da nastavimo sa pričom o ozonu, odnosno sa mjerenjima. Dakle, negdje se, kao što sam već rekla, 80. godina zabilježilo da je koncentracija ozona na određenim dijelovima jako niska i alarmirala se svjetska javnost. Tada su započeli i prve mjere što se tiče spašavanja ozonskog omotača, jer rupe koje su tada zabilježene su bile izuzetno opasne. Radilo se o nenaseljenim područjima, tako da ono što je Europska zajednica i Međunarodna zajednica započela, to su bili pregovori da se onda takve tvari pokušaju zamijeniti sa drugim inertnim plinovima, znači primarno ti CFC-ovi, odnosno klorofluorougljikovodici, da se zamijene sa nekim inertnim plinovima. Trenutno, vi ste sad pitali, rashladni uređaj više ne koriste CFC-ove, nego se koriste najčešće inertni plinovi poput recimo dušika. Zamijenjeni su uglavnom u svim uređajima, pa ćete danas i vidjeti u dućanima da je proizvod recimo hladnjak označen da je bez CFC itd. Znači, radila se sustavno jedna kampanja na osvješćivanju javnosti da je potrebno izbjegavati upravo taj štetni plin. Da. Nema ga više u klimama, u rashladnim uređajima, u dezodorancima. Jedino što sam našla, a vi ćete reći je li to točno, ima ga još samo u pumpicama za asmatičare. Dakle, postoje određeni proizvodi gdje ih nije bilo moguće zamijeniti, ali složit ćete se da su sad to toliko male količine. Ono što je i dalje zabrinjavajuće, da taj CFC izuzetno ima dug životni vijek. Dakle, ti spojevi, naročito CFC 11 i CFC 12, to su spojevi koji mogu i do 100 godina obitavaju u atmosferi. Znači, nismo automatski riješili problem njihovog postojanja sa tim da ih više ne koristimo. Ono što se kao prvi potez povuklo, to je 1987. godine bila velika konvencija u Montrealu, kada su se članice dogovorile da bi prva mjera bila smanjivanje korištenja CFC-a i nekako je plan tada bio da se u roku od 10 godina koncentracije CFC-a smanje za 50%. Naravno da je potrebno bilo da takav jedan protokol, odnosno jedan takav sporazum potpišu, odnosno ratificiraju i države, a ratifikacija svakog sporazuma, to i sad dobro znamo, nakon ulaska u Europsku uniju donosi određene obveze, određene troškove, uvođenje novih tehnologija, tako da možda je bilo ambiciozno, ali evo, po nekim zadnjim istraživanjima Montrealski sporazum je ipak dao rezultate da postupno dolazi do oporavka ozonskog omotača.
prate se stalno rupe na ozonskom omotaču. I što se događa na zemlji ispod tih rupa? U Australiji imaju, nažalost, konkretna iskustva. Pa ono što smo već rekli, znači ozonski omotač je najviše oštećen upravo na toj južnom dijelu naše planete. Ono što je, evo, što je evidentno i što ja volim studentima spomenuti kao primjer, oni izuzetno imaju visoku svijest da se moraju zaštititi od štetnog zračenja. Znači, evo, upoznala sam prije 2 godine na našoj obali jednu obitelj iz Australije. Bili su čudno obučeni, dakle oni su na plaži gdje znate vi kako mi svi izlažemo se tijekom ljetnih mjeseci. Došli su u posebnim odjelima za vodu, kupali su se da su bili potpuno zaštićeni, znači imali su duge rukave, duže kao hlačice i naravno obavezno su imali šešire. Znači to je posljedica edukacije te javnosti o štetnosti ozona. Ja mislim da mi još apsolutno nismo svjesni. Ja sam evo i provela prije par dana vikend na Jadranu gdje je stvarno zabrinjavajuće da su mala djeca, a zna se, evo ja nisam te struke, ali javnost je upozorena da upravo mala djeca su najosjetljivija upravo na ta štetna zračenja. A pune su plaže djece upravo u onom najkritičnijem dijelu dana. Osim problema stanovnicima, ozonske rupe mogle bi imati negativan utjecaj i na oceanski fitoplankton koji cvjeta u Arktiku tijekom proljeća i mogao bi narušiti jedan ciklus bitan za preživljavanje. Tako je. Fitoplankton koji ste spomenuli, odnosno plankton u vodi, je jako važan za apsorpciju ugljičnog dioksida iz atmosfere. Osim šuma koja nazivamo najčešće plućima našeg planeta, poznato je da plankton u oceanima je zapravo dominantan u apsorpciji ugljičnog dioksida. Možemo se tu dotaknuti kad govorimo o ozonskim rupama, to je druga problematika, to su staklenički plinovi zbog kojih imamo i posljedice ove povišene globalne temperature, a one su zapravo posljedica povećane koncentracije ugljičnog dioksida. Znači, oštećenjem ozonskog omotača dolazi do jačeg prodiranja UV svjetlosti, odnosno UV zraka, koje onda oštećuju i taj plankton, odnosno plankton je izložen pojačanom zračenju, što ima za posljedicu da odumire, a onda na taj način smanjujemo i određene mogućnosti da se taj ugljični dioksid apsorbira na neki način i da smanjimo njegovu količinu u atmosferi, odnosno da djelujemo u prevenciji povećanja globalne temperature. I je li onda, je li oštećenje ozonskog omotača posljedica klimatskih promjena ili obrnuto, su klimatske promjene posljedica oštećenja ozona? Pa prije svega oštećenje ozonskog omotača je posljedica ljudskih aktivnosti, znači upravo proizvodnja ovih plinova koje smo rekli, a ozon je isto tako jedan od stakleničkih plinova, nije primarni, ali isto tako da povezan je sa klimatskim promjenama. Kako i na koji način možemo pratiti razinu ultraljubičastog zračenja ili na taj način, na taj dio svakodnevice obratiti pozornost tijekom ljeta? Pa evo, Državni hidrometeorološki zavod svaki dan izvješćuje i upozorava naše stanovništvo o predviđenoj razini ultraljubičastog zračenja, znači ili koja je izmjerena tijekom dana ili koja se predviđa za taj dan. Znate i sami da pogotovo u ovom terminu dnevnika središnjeg da se daju predviđanja za sljedeći dan, da se daju upozorenja kako bi se ljudi trebali skloniti. Znači, postoje određena mjerenja. Još bih samo napomenula, kada su uočene te ozonske rupe, NASA je lansirala poseban satelit koji sad kontinuirano mjeri debljinu ozonskog omotača na cijeloj planeti. Znamo li neko aktualno stanje? Ono što smo evo možda propustili reći, da imaju određene jedinice, zovu se DAPS-ove jedinice, u kojima se izražava koncentracija ozona. Znači, ona je zapravo, ta jedna DAPS-ova jedinica je ekvivalentna, evo, 0,0001 mm, ali da bi to bilo lakše interpretirati, onda se interpretira u tim DAPS-ovim jedinicama. Prosječna i normalna debljina ozonskog omotača je 300 DAPS-ovih jedinica, a sve ispod toga je, smatra se, oštećenim ozonom, s tim da su neke najniže vrijednosti koje su izmjerene, upravo ovo što smo pričali na južnom polu, su bile negdje oko 160 DAPS-ovih jedinica, znači gotovo pola koncentracije. Pokazuju li debljina ozonskog omotača odstupanja i iznad Hrvatske ili Europe?
Ne toliko drastično koliko je to iznad južnog pola. Znači to je primarno oštećenje se manifestira upravo na tom dijelu zbog, dokazano je da recimo zaleđene površine dodatno ubrzavaju proces razgradnje ozona, pa je to jedna i od posljedica zašto su te ozonske rupe upravo se pojavile na tim dijelovima. Znači tamo gdje je hladnije proces je... Gdje ima više snijega, gdje je veća refleksija svjetlosti i UV zraka. I na koji način, slušamo uvijek o nekim mjerama samopomoći ili edukacije, kako može svatko kod kuće pomoći da se taj utjecaj štetan? Evo, prije svega je, moram reći, na nekakoj državnoj razini, znači na osvješćivanju ljudi, edukaciji. Nakon toga, ono što sam već rekla, znači svaka intervencija, svaka mjera podrazumijeva i određena financijske izdatke. Tako da ako pričamo o proizvodnji, što smo rekli, uređaja, znači tu su već određeni pomaci postignuti. Hrvatska je isto također potpisala, odnosno ratificirala taj Montrealski protokol, ali moram reći da je Hrvatska zapravo što se tiče proizvodnje takvih uređaja zanemariva u odnosu na druge razvijene zemlje. Što možemo mi osobno, možemo evo izbjegavati takve proizvode, ali ono što sam vam rekla, znači problem je što oni dugo obitavaju u atmosferi, oni su praktički već u našim uređajima zamijenjeni, znači eventualno ako imamo neki stari hladnjak zamijeniti, ali složit ćete se da je to problem i socijalne slike našeg stanovništva. Znači, praktički u dućanu više ne možete kupiti uređaj koji nije u skladu sa Montrealskim ugovorom. To je dobro čuti. Bilo je zanimljivo razgovarati s vama na ovu temu. Profesorica Haboda Stanić, hvala što ste bili naša gošća. Hvala što ste me pozvali. Gledaj moje ruke. Gledaj san. Primakni svoje tijelo. Toplo je. Gledaj moje oči. Gledaj sjaj. Sjaj u tami. HEP. Više od struje. Poštovani gledatelji, evo čuli ste kako stojimo po pitanju ozonskog omotača. Puno je tema oko nas koje ćemo još obraditi u našim emisijama. Za ovu toliko i srdačan pozdrav do iduće.